Sutra će u Bosni u jutarnjim satima, a ponegdje i prijepodne, biti magle ili niskih oblaka. Tokom dana se očekuje postupno razvedravanje i sunce, dok će u Hercegovini biti vedro. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na jugu do 13, a najviša dnevna od 13 do 21 stepen. Zima još neće doći, jer i narednih dana ostaju u znaku ugodnih dnevnih temperatura. Jedino će u jutarnjim i večernjim satima biti prohladno, ali sunčani intervali tokom dana zadržat će lijepi jesenji ugođaj. Bilo bi to sve o vremenu. Hvala na pažnji. Doviđenja.